Ako postoji izbor za najljepši krajolik Tuzlanskog kantona, ja bih svoj glas dala ovom pogledu ispod Brežačkih lipa. Možda baš zbog toga, ali i zbog gostoprimstva domaćina, odlučili smo se ovo uskrsno popodne provesti sa ovim divnim ljudima na Breškama. Breške su po mnogo čemu važne i mnogo ćemo govoriti o tome koji je značaj ovog kraja za cijeli Tuzlanski kanton, ali ćemo i s vama, cijenjeni gledatelji, proslaviti najveći kršćanski blagdan Uskrs. Ja vam želim dobrodošlicu i ove moje drage dame i gospoda vam žele dobrodošlicu. Uživajte u putopisu kroz jedan prekrasni kraj i opustite se u svojim domovima. Svima vama koji danas praznujete veliki kršćanski blagdan Uskrs, ja želim sve najbolje i svako dobro. Dobrodošlica u ovaj program. Sreća je, kažu, jednog župnika kada ima narod odan crkvi. Vjerujem da je to posebno zadovoljstvo brežačkog župnika fra Marka Antića, kojim želim dobrodošlicu i hvala na gostoprimstvu. Nije teško raditi programe kada imamo ovakve domaćine i naravno sretan vam Uskrs. Hvala lijepa i evo, ja vas pozdravljam. Gledatelje Tuzlanskog kantona, televizije Tuzlanskog kantona i sve ljude dobre volje. Zaista je lijepo raditi sa ljudima koji su ovdje na ovoj župi, koji su odani i vjeri i crkvi i zaista poštuju svećenika. Da, evo mi već dugo godina sarađujemo na različite načine sa narodom ovog kraja i nekako uvijek se to gostoprimstvo ističe kao nešto što je vrijedno i važno, a s druge strane ta baš povezanost ljudi iz Brežaka sa njihovom crkvom i sa svećenicima. Koliko to olakšava zapravo misiju jednom fratru? Pa zasigurno da olakšava dosta dobro. Ovdje postoji jedna tradicija, budući da je ovo već stara župa Brežačka, koja je nastala negdje krajem 19. stoljeća i zaista je održana tradicija te povezanosti između fratara Franjevaca Bosne i Srebrene i naroda ovoga kraja koji je ostao zaista vjeran svojoj tradiciji i svojoj vjeri.
A kada govorimo o vremenu pred sami Uskrs, šta je to šta je važno istaći i koliko u vrijeme pred Uskrs vjernici posjećuju crkvu? Pa pred Uskrs mi se zaista pripremamo da dočekamo taj najveći, najradosniji kršćanski blagdan Uskrs. Već liturgijski se pripremamo 40 dana prije Uskrsa, to je vrijeme korizme koje započinje na čistu srijedu i pepelnicu i završava zapravo svečanim slavljem uoči samog Uskrsa, odnosno na Veliku subotu kad su svečani obredi. Kroz to vrijeme mi se na razne načine pripremamo, pozvani smo i kao vjernici i kao ljudi, da pokušamo ono što smatramo da nije dobro u našem svakodnevnom životu ispraviti. Mnogi se odriču nečega kroz jedan način i vid pokore i na taj način praktično vježbaju sebe i svoje nekakve stavove. Kada govorimo o vremenu koje nije uskrsno, kada govorimo o vremenu nekog ljetnog perioda, ono što svi stanovnici Tuzlanskog kantona znaju jeste da se brojni umjetnici okupljaju i u crkvi i u cijelom brežačkom kraju u okviru likovne kolonije Breške. Vjerujem da su vam prethodnici ostavili mnogo toga za uraditi, ali i uradili mnogo toga. Pa jesu, ja sam zaista ponosan prvenstveno što se tiče likovne kolonije koju ste spomenuli. Ona već traje 20-ak godina i mnogi eminentni umjetnici dolaze, to je u ljetnom periodu, posjećuju ovaj kraj i zaista su uvijek zadivljeni ovim krajom i narodom koji ih lijepo primi. A inače, ova naša crkva ima svoju tradiciju, budući da je obnovljena i fratri su zaista radili na uređenju ove crkve i ona slovi jedna od vrhunskih uređenih crkva u našoj provinciji Bosni Srebrenoj. Tu je radio ponajprije i najviše gospodin Zdenko Grgić, akademski kipar iz Sarajeva. Njemu je dat zadatak od Franjevaca koji su bili ovdje tada na župi, to je bilo negdje 1986. godine. On je tu crkvu u potpunosti obnovio, unutra je uredio sa svojim umjetničkim djelima. Poslije njega je radio isto također Mile Blažević, akademski kipar iz Zagreba, tako da možemo reći da je ta crkva sad u biti kompletirana što se tiče umjetničkih dijela i vrijednosti i zaista ima iznimno veliku vrijednost. Jedna je od, kažem, ljepše uređenih crkava, ne samo umjetnički, ne samo u ovom području našeg samostanskog područja u Tuzli i našeg dekanata, nego uopće u našoj provinciji. A koliko jedan župnik u Breškama ima posla i koliko je zapravo ovo, ako se može reći, zahvalna župa za jednu fratarsku misiju? Pa posla se uvijek nađe. Mi znamo svoj dio posla i odgovornosti koji inače radimo standardno. Naravno, na svakom svećeniku i župniku je uvijek da pronađe možda još nekakav vid rada sa župljanima, sa mladima, sa onima koji su u potrebi, tako da postoje razne mogućnosti da se čovjek aktivira u nekakvom tom dijelu posla. Župniče, meni ostaje da vam se zahvalim što ste svim snagama i zajedno sa svojim vjernim narodom nama otvorili širom i srca i vrata da dođemo danas ovdje. I naravno, nećete se ljutiti, ali nama je ovdje lijepo pa ćemo vam se opet vraćati. Hvala i vama. Ja sam zaista sretan i ponosan da ste došli, da ste posjetili ovu našu župu. I evo, zaista pozdravljam i vas, gledatelje televizije Tuzlanskog kantona, sve ljude dobre volje. Hvala vam još jednom. Mi slavimo uskrsnuće spasitelja svijeta, vesela je i ponosna sva naša planeta, vesela je i ponosna sva naša planeta.
Naša rana jaja, simbol su života, u srcima slavi Uskrs, prava je ljepota. Naša rana jaja, simbol su života, u srcima slavi Uskrs, prava je ljepota. Milostivni spasitelj, teške muke prošao, uzašao na nebo i opet nam došao. Uzašao na nebo i opet nam došao. Naša rana jaja, simbol su života, u srcima slavi Uskrs, prava je ljepota. Naša rana jaja, simbol su života, u srcima slavi Uskrs, prava je ljepota. Dočekali, posvećeni darovi Uskrs dočekali, raduju se odrasli, a posebno mladi, raduju se odrasli, a posebno mladi. Naša rana jaja, simbol su života, u srcima slavi Uskrs, prava je ljepota. Naša rana jaja, simbol su života, u srcima slavi Uskrs, prava je ljepota. Vazda među vama, mir Božiji bio, vazda među vama, anđeli vas nosili do nebeskog raja, anđeli vas nosili do nebeskog raja. Naša rana jaja, simbol su života, u srcima slavi Uskrs, prava je ljepota. Naša rana jaja, simbol su života, u srcima slavi Uskrs, prava je ljepota. U srcima slavi Uskrs, prava je ljepota. Uvijek je veliko zadovoljstvo ugostiti draga lica u programima poput ovog. Jedno od najdražih svim katoličkim vjernicima, ali i svima nama koji sarađujemo s ovim čovjekom dugi niz godina, je moj sljedeći gost, gvardijan Franjevačkog samostana u Tuzli, fra Mario Divković. Sretan Uskrs, sve najbolje. Hvala lijepo, Barbara. Evo, meni uvijek zadovoljstvo i velika čast gostovati na radio televiziji Tuzlog kantona, što nekako uvijek pokušavate i našim vjernicima koji ne mogu doći do crkve, koji ne mogu doći na Euharistiju, prenijeti nekako uskrsne poruke, prenijeti proslavu Uskrsa do tih ljudi koji su možda prikovani u svoje krevete, koji su ostali sami u svojim domovima, nekako da njima blagdan Uskrsa nekako približimo i da njih nekako raspoložimo i razveselimo. Uskrs je najveći kršćanski praznik ili blagdan, kako ko voli, i vrlo je važan za svakog vjernika katolika. Pa da nema Uskrsa i proslave Kristovu uskrsnuća, uzalud, kako veli sveti Pavao, bila bi naša vjera. Ipak Kristovo uskrsnuće donosi nam jednu nadu u jedan oslobođeni život. Jedan život koji možemo proživjeti s Bogom. Uskrsnuće Isusovo treba da bude cilj našeg života, da se ravnamo po Kristovu životu, po njegovu uskrsnuću. Jer Kristovim uskrsnućem smrt nema više konačnu riječ u našim kršćanskim životima, nego nas poziva na jedno veće i blaženije kraljestvo. I onda cijeli naš život koji živimo ovdje na zemlji sa svim svojim patnjama, sa svim svojim padovima i grijesima, to uskrsnuće i ta proslava Uskrsa daju nam jedan pečat. Daje nam jednu radost služenja
jednu radost ljubavi prema svakome čovjeku. Evo nas, uvaženi Gvardijane, ovdje u jednom od najljepših krajeva cijelog Tuzlanskog kantona, ja ću to reći. Ispred jedne od najljepših crkava svakako, vrlo je ona važna po mnogo čemu, a cijeli ovaj brežački kraj je poseban ne samo za ljude s ovog kraja, nego za mnogo šire područje. Pa ne samo za ljude ovog kraja, ova crkva i ova župa su meni posebni, ja to uvijek ističem jer pod ovim lipama u ovoj crkvi sam ja odrastao. Ovdje sam se upoznao i sa Franjevcima, ovdje sam se upoznao sa njihovim redovničkim životom i ti Franjevci koji su djelovali pod ovim lipama koje su oni sadili u ovoj crkvi koju su gradili zajedno sa brežačkim svijetom, sigurno se rodilo i moje duhovno znanje. Ti su ljudi dali smjernicu i mojem redovničkom životu svojim pozivom, svojim pastoralnim djelatnosti ovdje ovim brežačkim, tako da kažem, majevičkim brežuljcima, oduševili su ko imene, ko mladog tada osnovnoškolca, da se zaputim i da se odazovem za jedan uzvišeniji, tako da kažem, poziv, kako bi jednoga dana i ja u ovim krajima mogao služiti, pastoralno skrbiti za ovaj puk koji je povjeren nama Franjevcima. Franjevci su u ovom kraju, ali generalno Franjevci su uvijek vrlo blizu svog naroda. Evo, dok smo se pripremali za ovaj razgovor, to smo vidjeli na djelu. Gvardijan je sa divnim ženama iz Kuda Brežačkog ovdje tako jednu slobodnu i divnu komunikaciju uspostavio i zapravo ovdje su svi takvi. Vrlo rado primaju goste, vrlo brzo se čovjek ovdje osjeti kao dio ovog prostora. Pa taki smo mi inače župe Breške, svi. Sve ljudi koji dolaze u ovaj kraj uvijek su nam dobro došli, ali nisam je nešto posebnije od ovih ljudi koji žive i rade ovdje. Ja sam nikao iz ovih krajeva. Krv njihova i krv u mojim venama, odrastao sam s njima, ništa se mi posebno ne razlikujemo. Ja sam išao u ovu školu, s tim ljudima susrećao sam te ljude na svetim misama dok sam bio mladi semništarac. Sad sam evo došao na funkciju službu gvardijana, tako da kažem, ali ti su ljudi i dalje meni dragi. Ostavili su mi jedan pečat u mojem svakodnevnom životu sa svojom ljubavlju, sjećam se sa onim pozdravljanjem dok sam tek krenuo kao svećenik. Tim jednom oduševljenjem gdje su me bodrili kroz svoje molitve, kroz susrete, to mi je veoma značilo kao tada mladom redovnika i sada evo kao gvardijanu života. Kad susretim te ljude pa se možemo našaliti, pa ispričati neku šalu, neki vic, pa vidjet ćemo danas šta su mi spremili da ponesem kući u samostan, ali evo, vidjet ćemo. Ima se šta probrati. Ja sam probrao već. Franjevci su uz svoju duhovnu misiju vrlo često pokretači kvalitetnog kulturnog života, inicijatori vrlo značajnih kulturnih manifestacija. Jedna takva ima vrlo bogatu tradiciju, a plod je zajedničkog rada Hrvatskog kulturnog društva Napredak i Franjevačkog samostana, ali i župe Breške. Nekako se ljeti ovdje jako puno radi, dolaze umjetnici iz cijelog svijeta i stvaraju inspirisani brežačkim krajolikom u okviru likovne kolonije Breške, na koju smo svi manje više posebno ponosni, ali ponajviše oni koji su je i inicirali. Pa nekako, ako se pogleda cijela povijest Franjevaca od svoga dolaska u Bosnu i Hercegovinu 1291. godine, nama je bilo, osim pastoralne skrbi za vjernike koji su nam povjereni, da izgrađujemo taj svijet i kroz kulturne manifestacije. Plod naših nastojanja i kroz tu dugu tradiciju Franjevačkog reda iznikla je ovdje i Međunarodna likovna kolonija Breške, koja već evo više od 20 godina funkcionira, koja okuplja umjetnike iz Bosne i Hercegovine, ali i susjednih zemalja. To je plod župe Breške, ovdje svih župnika koji su bili prije Framarka Antića, kao i Framarka Antića sada, plod je Franjevačkog samostana Tuzli, ali posebno Hrvatskog kulturnog društva Napredak, koji je preuzeo na sebe i organiziranje međunarodne likovne kolonije, mi smo evo bili tu suport, podrška Napretku. Velika nam je uvijek čast i što ističem, možda te kolone ne bi bilo da nije bilo dobrih ljudi u Breškama, koji su uvijek znali dočekati te umjetnike, koji su uvijek znali počasti umjetnike, koji su nekako svojim dolaskom svaki dan i bodrili te umjetnike da osjeti toplinu ovog majevičkog kraja ovdje u Bosni i Hercegovini.
Tako je, zato ja vrlo često i vrlo rado ističem upravo to njihovo gostoprimstvo, zapravo vaše gostoprimstvo, da se ispravim. Fra Mario je, kao što smo čuli, dijete ovog kraja i uvijek se vrlo rado vraća ovom kraju. A ja ću se vratiti jednoj emisiji od prije nekoliko godina u kojoj je Gvardijan saznao da će biti Gvardijan. Svjedočila sam tome. Je li danas stigla neka poruka ili se bliži neko vrijeme u kojem će Gvardijan malo južnije? Pa ne znam, evo ništa. Ja... Ili su to samo želje? To su uvijek želje. Već je drugi mandat, kako sam Gvardijan Franjičkog samostana u Tuzli. Evo našem provincijalu Frejuzi Mariniću izrazio sam želju da ne bih više obnašao službu Gvardijana. Možda je došlo vrijeme da neko drugi preuzme, neko novo lice, neki novi čovjek, da unese možda neke novine u Franjevački samostan Tuzlu, da unese neku novinu među braćom koji žive i djeluju ovdje. Gdje ću ja i što će s mene biti, to se nikad ne zna. Hoće li to biti jug, negdje prema moru? Bilo bi lijepo. Bilo bi lijepo, zašto ne? Ali evo, ne znamo ništa, to će se tek saznati krajem 6. mjeseca, kada ćemo znati definitivno gdje ko odlazi na službu, na nama je se nadati. Gdje god da služba bude i koliko god južnije bila, brežačkom hladu pod lipama će se fra Mario Divković uvijek vraćati. Ovdje se veoma rado ću vraćati, ako ništa, za Veliku Gospu koja je bilo centralno okupljanje vjernika, katolika, ne samo Brežaka, nego cijelog ovog tuzlanskog kraja. Uživati u mirnoći Brežaka pod hladovinom ovih lipa koji su stari ujaci sa ovim svijetom ovdje posadili, jest jedno neizmjerno zadovoljstvo, nešto što ti daje pune baterije i energiju, da možeš raditi dalje i stvarati. Dragi Gvardijane, meni ostaje da se zahvalim za ovaj razgovor, da poželim sreću u daljoj misiji gdje god ona da bude, ali i da zaželim da se mi ipak družimo kroz različite aktivnosti, kroz posjete i da nekako i dalje ostanemo tako blisko povezani i televizija Tuzlanskog kantona i svako od nas pojedinačno sa našim dragim Franjevcima. Pa, Barbara, hvala tebi, hvala televiziji Tuzlanskog kantona, gdje god bio na službi, gdje god me put odnio dalje u Bosni i Hercegovini ili negdje drugdje u svijetu. Nadam se da će biti prigode da pozovem radio televiziju Tuzlanskog kantona da nam dođu u goste, da li s kamerama ili bez kamera, malo da vidite kako je u drugim dijelama Bosne i Hercegovine ili negdje drugdje u svijetu. A ako bude južnije, doće nas i više. Dobro došli, uvijek ćete biti dragi gosti. Meni je to drago čuti. Naravno, obostrano je i kad god naš sadašnji Gvardijan, još uvijek Gvardijan bude dolazio u Tuzlu, mi smo tu. A ja sam još jedan hlad upoznala, ne pod lipama brežačkim, nego u župi Dubrave. Tamo imaju neki stoljetni hrastovi i tamo sam se sa još jednim divnim Franjevcem družila, to je Franiko Josić. Oni isto imaju dobru hladovinu. Koliko često se ode tamo? Pa to mi je bila prva župa gdje sam došao na službu. Župa Dubrave i Franjački samostan, mogu da kažem da su bili početci mog svećeničkog djelovanja ovdje u Bosni i Hercegovini. Nakon studija došao sam tamo na župu gdje sam proveo 3 prekrasne godine sa prekrasnim ljudima iz pojedinih ovdje okolnih mjesta. Ta župa i taj samostan nekako uvijek se rado sjetim kako je to bilo jedno fino vrijeme mog početnog svećeničkog života, gdje sam možda i u strahu kada sam prvi puta nastupao mislim što i kako reći, ipak nakon studentskih klupa treba stati pred svijet i treba javno nešto progovoriti. Bilo je malo straha, ali evo uz podršku tih ljudi tamo koji su znali da sam mladi svećenik, pa i onda kad sam nešto pogriješio, kažu ujače, ostare ćeš, dobit ćeš iskustva. Ja sam, ono što je zajedničko za Breške, ali i za Dubrave, jeste da mnogi od nas ne znaju kakve ljepote krije Bosna i Hercegovina. Evo, brežačku ljepotu danas prikazujemo, a u narednim minutama i ljepotu župe Dubrave. Hvala još jednom za ovo gostovanje. Hvala vama i evo, na uskrsni dan želim svim katolicima sretan i blagoslovljen uskrs, neka ta uskrsna poruka Kristova, prijateljstva, ljubavi prema svakom čovjeku zaživi u našim srcima i da ne budemo opterećeni možda teškim temama, nego da radost življenja jedni s drugima prenosimo na svakoga od nas. Evo ja se pridružujem tim divnim riječima, a kao što rekoh u narednim minutama još jednu duhovnu arhitektonsku ljepoticu, jedan prekrasan kraj upoznaćete u narednim minutama. Idemo do samostana Dubrave.
Dubrave se nalaze u blizini Brčkog, nedaleko od magistralne ceste Tuzla-Županja. Nedavno oživljeni Dubravski samostan nasljednik je samostana osnovanog u 14. stoljeću u obližnjem mjestu Skakava. 1834. sjedište župe preneseno je u Dubrave, ali se to ime ustalilo tek 1846. godine. Te godine izgrađen je župni stan. Umjesto stare drvene crkvice podignuta je 1869. godine nova od kamena. U posljednjem ratu ta je župna crkva potpuno uništena. Izgradnja nove započela je u junu 2002. godine po projektu čuvenog Ivana Štrausa. Samostanski kompleks u Dubravama je i arhitektonski, ali i duhovno veoma značajno mjesto za franjevačku opstojnost na ovim prostorima. Ono što je svojstveno za čitavu našu domovinu, Bosnu i Hercegovinu, je taj duh franjevaštva koji smo mi pokušavali uvijek unositi u sve pore, odnosno u sve dijelove ljudskog djelovanja, pa tako i u ovom smislu, da ne samo da samostan bude jedno religiozno središte, nego da to bude i kulturno i nacionalno, da kako, ali uvijek s naglaskom u ovom da priđemo čovjeku u ovom smislu, da se čovjek izrazi u svim svojim aspektima. Samostanski kompleks sačinjavaju samostansku crkvu i dva muzeja i galerija Šimun, koja pod svojim okriljem ima brojne vrijedne umjetnine prikupljane tokom decenija franjevačke prisutnosti i njihovog djelovanja. Vama je poznato da su fratri ne samo, da tako kažem, vjerski službenici. Mi smo se uvijek bavili i drugim granama života, da tako kažem, obrazovnim, odgojnim, kulturnim, pa i ovi normalno primarno vjerskim u svakom. Ovo je uistinu jedan veliki kompleks. Mi se nalazimo na velikom prostoru, gdje ima negdje oko 37 duluma, što mi kažemo, u sklopu ovoga samostana i samostanske crkve. Župa Dubrave imala je 1991. godine 6490 katolika. Danas ih ima oko 2500, a izvan župe živi i radi još toliko. Župu tvore naselja Dubrave, Bijela, Blaževac, Hrgovi Donji, Prijedor, Seonjaci i Skakava. Vrijeme pred svetkovanje najvećeg kršćanskog blagdana Uskrsa i ovom samostanskom kompleksu daje dodatnu duhovnu ljepotu, a vjernici ovih krajeva oduvijek su bili vjerni svojoj crkvi. Radost Uskrsa u domovima se osjeća od ranog jutra. Jedan važan obrok na Uskrs jeste doručak. A kako to domaćice proslavljaju i kako pripremaju sve ono što je potrebno za Uskrs, saznaćemo u nastavku. Bile ste vrijedne, moram priznati, i kada je ova naša uskrsna trpeza u pitanju. Nismo zaobišli ništa od onoga što je trebalo. Nismo, tako i treba. Prvo pripremam jaja. Farbam, vadim i onda malo ovako uzimam sa uljom da budu sjajna. Da, i ovako redam u korpu. Uh-huh. Onda to sve spakujem u korpu i nosim u crkvu. Uh-huh. I ovo u crkvu sve posvetim i kad se vraćam kući. Evo da kažemo našim gledateljima, šta je to što se nosi u crkvu na posvećenje? Evo ovo sve ovdje što se nosi. To je pogača? Pogača, suvo meso, kobasica gužnjara, slanina, kras, so, šećer, nosim rakiju, kafu, sir. I to svaka domaćica i nosi? I to domaćica svaka nosi. Kad se završi posvećenje u crkvi, vraća se kući. Vraćamo kući i osvani lijepo Uskrs i onda sječemo sebi u ovaru tanje i lijepo sjedimo svi za trepezu i jedemo, doručkujemo zajedno. Kada pričamo o farbanju jaja, jesu li ovdje sad došli ti moderni trendovi u farbanju jaja ili se zadržalo ponegdje i ono starinsko farbanje u Lukovici i tako? Farbamo mi svakako i u Lukovici i ove farbe i svakako kako ko zna i umije. To je naša stara tradicija. Da li ima mlađih naraštaja da pomažu? Pa dobro, ako se zadesi, farbaju, pomažu. Ako ne, obično farbaju stariji ljudi, starije žene i
Moram vas pitati, a to ću poslije razgovarati s gospodom, da li ovdje ima ono dugo pred Uskrs biranje najtvrđih jaja da ostane neko za takmičenje? To ćete oni pričati, to se ovdje na Uskrs klepa iznese velika. Aha. I kad se završi iz crkve izađu i tucaju se čije jaje najjače, eto vidjet ćete. Bude neko posebno, bude sigurno, kako se to odvoji? Ništa se ne odvaja, tu uzmaš sebi iz klepe pa kako se zadesi. I bude pobjednički, yes, dosta. Pobjedničko. Bude. A jeste li vi nekad probali tu takmičenje? Ja nisam, moj čovjek. Muški. Ja samo pripremim i on to nosi. Lako njima, jeste, kad im žene sve pripreme. Jeste, je li tako? Je tako? Jeste. A žene, uz to što sve pripreme, Boga mi, imaju kad i sjajne ručne radove da naprave. Jeste, od glave do pete i ispred, jeste, sve u ručnim, jeste, radovima. Jeste, što je na meni, sve je na ručnim radovima. Šta je to što držite u rukama? Ovo su kere, što se na šivaću ilu rade, mm-hmm, pa sam da ovo vođa. Ovo dole ide podnu, ima dole preplet, ima ovdje preplet. I to se prišiva na nošnju? To se prišiva na nošnju. Jeste li ovo što je na vašoj nošnji, jeste, jesam, to vi sebi? Sve sam to ja radila i sebi i svoju jednu i tamo jaranci. Aha. I jaranici ste stigli? Ja. A ima li mladih koji hoće to da radi? No, kod mene nema. Ne žele, ne zanima ih, dosadno. Ja pamtite li vi svoju mladost? I pamtim, jeste li ja vi svoje slobodno vrijeme tako koristili? Ja sam od svojih 14 godina prvu košlju mama me otkala i vake sam nošnje uradila male, mm-hmm, da prvi put obučam. Ne, sa 14 godina? Smjela velike obuće, a male. I sa 14 godina sama sebi to sama sve? Sama sebi, ja tako sada i radim. A koliko je stara vaša nošnja i šta je to što ima na nošnji? Stara je, ima godina. Puno? Puno. Jeste je naslijedili od nekoga? To svoji mama, svoji strina. Kome ćete vi pokloniti nošnju kad dođe vrijeme? Za ko će, nek nosi, ko hoće, ima, nek nosi. A ima li ih ko hoće? Imam, ko nema, kod mene nema. A ima li mladih u Breškama koji hoće da nose? Pa ima, ja nisam iz Brežaka, ja sam župe. Ja sam rođena ovdje. Dobro. Ovo je moja župa, bila curska. Dobro. Pa sam sad prihvatila ovdje se udružim. Aha. A lijepo doći u tursku župu. Ja, članica sam ovdje. A šta je to što je najljepše na Breškama? Sve. Sve? Sve što postoji tu je dobro. Ovdje ima divna hladovina. Danas, nažalost, nije sunce, ali ne znam ima li na kantonu ljepša hladovina. Ima hladovina i bez sunca. Mogu ja malo do vaše tamo susjede da vidim. Dobar dan. Dobar dan. Sretan Uskrs, nisam ponovila hvala, još koji puta. Ovdje imamo isto dijelove narodnih nošnji koji se nose, čini mi se, oko struka, je li tako? Jest. Ovo sam ja radila, mm-hmm, sad od nove godine, mm-hmm, do kažete sada. Mi, kako se evo, recimo, ova tkanica, kako se pravi? Pa ona se mora prvo osnovati, naravno, kupi se konac, mm-hmm, osnuje se, pa se navije, uvede unite i onda ona nema brdila, nema ništa, nego ima jedna letvica i s njome se zbijaju. Ona se stavlja oko struka? Jest, tako? Oko struka. Koliko vremena je potrebno? Mogu ja ovo da malo podignem? Može. Da bi kolega mogao to da snimi? Može. A koliko vremena je potrebno evo, za jednu? Trebaju mi jedno 3 dana. 3 dana? Jest. Ja sam mislila sad ćete reći 3 mjeseca. 3 dana. Pa ja sam vrijedna. Vi ste sve ovdje vrijedne, to uopšte ne dvojimo. Malo vrijedna. Kad je napravite, onako, gdje, kome prvo pokažete? Pa prvo pokažem ćerima. Aha. Prvo njima pošaljem. One su glavne sudije. One su glavne. Imam unuku jednu, imam dvije, ali jedna je bila i ona oblači narodnu nošnju, mm-hmm, od mali nogu. Starija mi čiji isto oblači. E ova sad što je blizanica prošle godine i ona obukla, tako da sam... Pa nemamo onda brige za mladost. Jest, imam unuka koji voli obući narodnu nošnju. A znate šta sam ja primijetila? I to bi mogli čak i da napravite kao određeni posao ovdje. Danas mlade žene vole kombinovati modu i tradiciju, pa onda na neku ovako odjevnu kombinaciju oko struka staviti tkanicu. Može. Može i to. Može još. Eto, onda smo dogovorili šta ćemo do sljedećeg Uskrsa da razvijemo. Dogovoreno. Dogovoreno. Idem ja još malo da prohodam do dragih dama, da vidim. Dobar dan, sretan dobar Uskrs, dan. Sve najbolje. Hvala. I kod vas jedna bogata nošnja, da to prvo. Jeste, jeste. I mene ima li priču ta nošnja? Pa ima, ja što ima. Prije, mislim, ima jednoj
košulje imam od svoje materi kako ona bila cura. I tako je to da što nam rekli starija ta nošnja, mislim, ja je čuvam i sad je čermo isto malo. Kako se čuva jedna nošnja? Čuva se jedna nošnja tako da ona bude da se metne lijepo u najluni, tako je to, mislim, tada da ništa njoj ne... Ne bude ništa i tako je to da se ona čuva. S vremena na vrijeme se izvadi. Jes, izrači se i tako. Do duše vi ovdje nemate problema, kod vas nošnje ne miruju, stalno imate neke aktivnosti. Nikako ne miruju, mi imamo sve što vam rekli, sve probe imamo, svašta, svukud idemo, dolazi nam i tako je to. A šta rade žene u kudu Breške? Svašta radimo. Svašta smo radili, eto i heklamo i svašta, mislim, svašta smo radili, tkali i heklali. Tkance, to sad ti je rekla tako, ona, mislim, sve smo peškire. O kuharskim umjećima da ne govorimo. Ja, tu nema ni govora, tu sve znamo što nam rekli, kuha, tu sve što nam rekli, to uradimo kad nam dolaze, mi to sve, mislim, i kolonija kad je bila i sve, mi to sve, odaže, sve niko domaće. Niko ne ode gladan ni žedan. Niko ne može otići gladan ni žedan, nema ni govora, mi to sve nahranimo. Da sve. Se vratimo ovoj našoj uskrsnoj trpezi, čuli smo šta se to nosi u crkvu na posvećenje. Da li postoji neki poseban recept recimo za ovu pogaču? Ništa ne postoji, drugi recept samo voda i prašak soda i neko metne i mislim i prašak za pecivo i tako neko bude sa sirkom, a neko sa vodom i tako je to. Ništa posebno, samo što mora biti za Uskrs uvijek mora biti da bude jaje, žuvance, da se mislim da se pomaže i pogača, to je za Uskrs. I to se zna da je posvećenje i mora se, mislim, mora se šibica isto posvetiti. Tu izujutra kad se ustane, da se sa njom se odmah vatra naloži, sa ovom posvećenom šipcom vatra. A su isto, prvo su to, moramo prvo uzeti svi su, prvo se kad budemo metli jelo, onda metne i tu na bošću metnemo Kako izgleda uskrsna breškama? Evo mi možemo vidjeti jedan dio, ali koliko vam ispunjava srce recimo uskrs? Prelijepo, prelijepo. Onda dolazi nam i djeca, dođu iz inostranstva, dođe nam, bude nam veselo, budemo jaja, obojimo dosti, mislim, kada dođu i tako je to, mislim. Tako da bude nam, predivno nam bude. I mi sebi, kut Brežaka, mi sebi stvorimo uvijek raspoloženje. Mislim, tu budemo, mislim, opremljamo se. To se na kraju vidi i danas. Sve. Uvijek raspoloženi, vedri, nasmijani. Uvijek smo raspoloženi, pjevamo, igramo koliko možemo. Poslije ćete me naučiti barem onaj osnovni korak. Oćemo. Jezda sam ja uštiklava, ali nekako ćemo to sredi. Nema, polako ćemo i to. Pomalo, polako će, može. Dobro, onda ćemo to riješiti kasnije. Sad ja pitam, je li teže igrati, kuhati ili heklati? Ma jednako sve. Je li sve jednako, lagano ili teško? Nije, teško ništa ako imaš volju. Ja sam, kod vas volje ne nedostaje? Nedostaje, kod mene svašta nešto ima, ja sve radim. I svim se služim, sve što vidiš, to moje ruke radile, sve. Ovo, sve okolo? Sve. Kod vas su zlatne ruke. Moje lutke i moja... Evo i ova rana, ja sam moja isjeka da jutros imamo gotovo, a kažete spremnuto. Mi, evo, ako uzmemo recimo ovaj jedan. Salavita. Koliko treba, sad ćete opet vireći dva dana, ja mislim dva mjeseca. Bome ne vere, more 10 dana. Ovo sve za 10 dana. Ovdje imamo i vez, jel tako? Ja, i kere i vez. Šta se prvo radi? Ajde mi sad objasnite. Pa moraš prvo nacrtati. Dobro. Ja, rukom. Onda, ja rukom i onda popuniš ovaj puni vez. Dobro. Onda kere iskeraš, našivaću iglu te iskere. Kakve su oči? Bome, neka su bile dobre, danas nisu, danas sam naočela. Ali kad pogledamo šta su sve te oči izgledale. Šta su sve urade, ja sam prezadovoljna. Ovdje imamo i heklanja neka, ali tako? Evo tu imam kecelj. Dobro, kecelja. Hoće li danas mlade da stave kecelju koja je hekla? Bome, ne znam. Ali kako je bilo kad ste vi bili mladi? Koliko su žene radile, mlade žene ručne radove? Ćemo se samo malo pomjeriti ovam. Tad se je radilo, ručni radovi, svako je radio. Svoj košlje opremiš, ono što treba, ogruca, kere, prijetle. Svaka mlada žena je to radila. Svaka je radila. A danas? Danas da je gotovo. Danas sve je gotovo. Danas je sve gotovo. Hoćete li mi za vašu nošnju ispričati priču? Ne znam šta bi. Koliko je stara? Pa ova nije stara, ovo ima 2 godine, 3 što sam novu napravila, ima starije. Ima gore i starije. Ja, imam ja kući starije, možda 50-60 godina. Sjajno. I svaka ima svoju priču. Svaka ima svoju priču.
Hvala i vama. Vidite kakve su naše dame sa Brežaka. Vrijedne, nasmijane, vedre i raspoložene i uvijek spremne dočekati svoje goste. Umjetnost je ljubav kojom se kao hobijem Zeničanka Ljiljana Keško bavi unazad 5 godina, ali to je po njenim riječima, kako kaže, vječna ljubav. Pa jeste ovako, moja ljubav i pasija ta prema umjetnosti traje čitav moj život, vjerovatno se čovjek rodi s tim talentom. Međutim, unazad 5 godina tek imam vremena da se posvetim svom hobiju, svojoj ljubavi. Počelo je to sa oslikavanjem svilenih marama, pa poslije ušla sam u svijet dekupaža. To je počelo sa oslikavanjem kutija, tacni, onda sam prešla na rad na aluminijskoj foliji, onda to sve jedno drugo veže, vodi, idemo na oslikavanje kišobrana ovom tehnikom one stroke painting. Obilazila sam razne radionice i sad trenutno kraj svega je bila ova škola slikanja ulja na platnu, gdje sam već napravila par izložbi i naravno ne samostalnih u sklopu škole Nekarta. Spominjali ste i rad sa kišobranima. Da. Tu mi je ova oslikavanje kišobrana one stroke paintingom, koje radi se sa akrilnim bojama, otporni su na kišu i moji radovi, mogu se ono ponosno pohvaliti, nalaze se u dosta država u svijetu, otišli su kao poklon, kao prodaja. Ono što vas kao umjetnika i kao tema inspiriše su i praznici Uskrs i Vaskrs i dosta vaših radova je tome posvećeno. Naravno, vrijeme i period kad svaki umjetnik dođe do vrhunca svog umjetničkog opusa, to su ti upravo praznici, Uskrs, Vaskrs, Bajram, Božić. Tad idu sve te stvari koje inspirišu nas da radimo. Trenutno, evo, imam dosta oslikanih jaja povodom Uskrsa, odnosno Vaskrsa. Znamo svi da tradicija tih jaja ide od nekih 1800 godine, ta oslikavanja jaja još iz Rusije počinju, tako da veoma su poznate te njihova ta oslikavanja, što u bojama, što sa ornamentima, za dekoraciju stola, onda za poklon dragim ljudima, tako da sad sam u tome. Eto, možemo li malo više da čujemo šta je ono sve što vašu umjetničku dušu inspiriše? A ja, to su, vjerujte, veoma dragi ljudi s kojima se družim. Onda upravo ti praznici i to sve. Onda druga stvar što trenutno sam u penziji, imam dosta vremena da se posvetim sebi, odnosno svom hobiju. Tako da jedan rad pokreće drugi, tako da to sve pokreće u konačnici sve ove radove koji stoje tu, tako da. Koji su najčešće motivi, njihova simbolika, šta je to u centru vaše pažnje? Iskreno da vam kažem, nemamo određene precizirane motive koje me vodi, to sve zavisi od perioda. Znači, jedan period samo mi se slika mi se arhitektura, znači te stare zgrade, građevine i to sve. Onda drugi period mi je faza aktova, onda djevojaka i to sve. Onda često volim te etno motive da slikam, to su ova kotlići i tako te neke stvari koje se vraćaju na ovu vintage tehniku. Evo da se vratimo onim radovima koji su posvećeni praznicima Uskrsu i Vaskrsu. Kako ste se dosjetili toga i šta je simbolika tih radova? Znači ovako,
svake godine kad su ti praznici, svi gledamo da nam je kuća malo drugačije dekorisana, ukrašena i to sve. Ja sad radim oslikavanje tih jaja, znači radim ih sa dekupaž tehnikom, radim ukrašavanje ornamentima, to su sve jaja od drveta. Zna se da je ono simbolika inače Uskrsa, to jaje kao početak života, početak novog života, tako da onaj želim da jednostavno svačija trpeza lijepo izgleda, ljepše izgleda s tim ukrašenim i oslikanim jajima, koja naravno budu lijep poklon za drage osobe, traju dugo zato što su konkretno ova koja radim urađena od stiropora, od drveta. Kako je interesovanje ljudi za takvu vrstu poklona? Pa, da vam kažem, interesovanje je veliko, odnosno svak želi da ima u svojoj kolekciji unikatan neki predmet, unikatan poklon. Tako i sad vezano za ovaj Uskrs i to sve. Svako želi, jer moje sve jedno jaje je unikat. Nemam dva ista jajeta. Inače, nemam uopšte dva ista rada. Nemam dva ista kišobrana, nemam dvije iste marame. Svi su samo slični, isto ništa. Jer jedan umjetnik ne može nikada napraviti dvije iste stvari. Kako nalazite toliko ideja za različitosti? Pa vjerujte, sad je dostupno sve to putem društvenih mreža, sve se to nađe. Onda dođu sami kupci koji izraze svoje želje da oslikam im nešto kako njima odgovara, kako su oni zamisli, tako da nađemo neku sredinu, dogovorimo se i to je to. Hvala vam lijepa na ovom razgovoru. Hvala vama, najljepša što ste pružili mi priliku da budem gost u vašoj emisiji. Svojim osmijehom i vedrim raspoloženjem uvijek donese radost u svaku emisiju u kojoj se pojavi, ali i radost u moje srce. Nećete se naljutiti što malo privatizujem naredne minute ovom jednom rečenicom. Veliko mi je zadovoljstvo što je uvijek uz nas na ovakvim emisijama glavna i odgovorna urednica Hrvatskog glasnika i jedna od čelnica Hrvatskog kulturnog društva Napredak u Tuzli, novinarka Maja Nikolić. Maja, dobrodošla i sretan Uskrs. Draga Barbara, prije svega hvala ti. Sad si me baš oduševila ovom najavom. Eto, ja ću privatizirati ovih nekoliko sekundi, ali stvarno i ti si u mom srcu, jako si draga osoba i čelna si ljudi, čelna si osoba u srcima mnogih ljudi. Eto, sad smo ja tebi vojvoda, ti meni serdare. Uskrs je, imamo pravo. Imamo pravo. Majo, svaka žena pred Uskrs i na Uskrs ima mnogo obaveza, zaposlena žena još više. Nekako su vjernici navikli da glasnik baš oko Uskrsa bude u crkvama cijelog Tuzlanskog kantona. Nemamo ga danas uza se, ali glasnik je spreman i spreman je da uđe u domove vjernih ljudi. Tako je. Hrvatski glasnik je u pripremi, tekstovi se spremaju. Evo i sama znaš, donosimo neke od najljepših priča, najaktualnijih kulturnih događanja koja smo imali u Tuzli, ali i u cijeloj Bosni i Hercegovini. Ovaj hrvatski glasnik bit će naravno i u znaku Uskrsa, to uvijek tako prakticiramo, ali smo posvetili ovoj 6. aprilskoj nagradi koju je ove godine dobio profesor dr. Franjo Topić, predsjednik Hrvatskog kulturnog društva Napredak,
ja bih evo opet bila osobna i rekla zaista zasluženo. Čak što više ne znam što se čekalo do sada. Ja sam to htjela da dodam, ali evo ti si mi otela riječ iz usta, ali tako je to kad dvije novinarke sjede jedna preko puta druge i pitamo i odgovaramo i tako to tako uvijek je. Bude. Važnost hrvatskog glasnika je nešto što je neupitno već dugi niz godina. To je jedan od, ja bih rekla, glasnika magazinskog tipa koji nudi ipak tekstove koje, nažalost, imamo sve rjeđe priliku čitati u bosansko-hercegovačkim printanim medijima. Kako da ne, ja mislim nekada uopće nismo svjesni važnosti hrvatskog glasnika s obzirom da je on, evo, 1992. godine krenuo u tisak i to je zapravo jedini list koji je ostao i opstao tolike godine. Mi nismo uopće nacionalni list, mi smo kulturni list, mi smo kroničari ovog vremena i neke tekstove nigdje ne možete naći tako u kontinuitetu svih ovih godina kao u hrvatskom glasniku. Mi smo zaista jedan list, jedan medij, naravno printani medij na ovim prostorima koji kontinuirano ima značajne tekstove, primjerice o našoj kapiji u Tuzli i mislim da se bez hrvatskog glasnika povijest ovih prostora neće moći pisati, odnosno teško će je biti pisati bez hrvatskog glasnika. Mislim da novinarstvo upravo nosi tu jednu dimenziju povijesti, da zapravo ono što je zapisano ostane preneseno generacijama, posebice kao ovaj list koji je zaista samo poredao činjenice. Da, ono što, na što jeste cijela redakcija Hrvatskog glasnika posebno ponosna jeste činjenica da uz naravno novinare, vrsni intelektualci svih nacionalnosti u Bosni i Hercegovini vrlo rado pišu za Hrvatski glasnik i to su baš vodeći intelektualci našeg vremena. I ono što je meni još drago, što je tim ljudima stalo da se o njima objavljuju u Hrvatskom glasniku. Mi ćemo imati sad neke istaknute umjetnike u budućnosti. Evo, primjerice Katarina, opet da ne budem privatna, ali Hrvatski glasnik je o Katarininim koncertima izvještavao kontinuirano, nismo ih propuštali, a to će sigurno i njoj mnogo značiti, a i nama će mnogo, kao Bosni i Hercegovini i Tuzli, značiti za našu tu muzičku scenu s ovih prostora. Također, značit će i njoj, ali i nama kao redakciji Hrvatskog glasnika da smo mi nekad bili možda čak i jedini, ne baš jedini, ali jedni od rijetkih koji su takve ljude isticali i davali im na značaju, jer su zaista značajni. Da. Nigdje senzacionalizma, to od tog se ograđujemo u startu. Da, Hrvatski glasnik prati karijere vrsnih likovnih umjetnika, što zbog činjenice da mnogi od njih krenu svoje putovanje upravo iz ovog kraja, iz Brežaka, sa likovne kolonije, mnogih muzičkih umjetnika koji su danas svjetske zvijezde, a recimo Sanel Ređić je svoje stranice u Hrvatskom glasniku imao jako davno, svoje prve stranice i onda se prati put tih divnih mladih ljudi, umjetnika, kroz njihovo odrastanje u tom svijetu. A u najavi sam kazala da, naravno, Hrvatski glasnik je glasilo Hrvatskog kulturnog društva Napredak, a velika je povezanost upravo prostora crkve u Breškama i cijelog brežačkog kraja i Hrvatskog kulturnog društva Napredak. O tome i Guardian malo govorio, ali još jedna vrlo važna manifestacija koju zajednički organiziraju Franjevci i Napredak jeste likovna kolonija Breške. Kako da ne, ja sam to na samom početku zapravo i trebala reći da mi je posebno drago što se evo ova uskrsna emisija snima u ovom ambijentu u Breškama, jednom prekrasnom katoličkom mjestu zapravo odakle vam počinje, gdje, ne znam, ja sama pronalazim neke svoje uzore s obzirom da sam vjernica, imate prekrasnu crkvu, ali kad krenete od te činjenice da se ovdje tolike godine organizira Međunarodna likovna kolonija Breške, koja je do sada donijela oko 700 likovnih djela, što nemaju ni neki najveći muzej u svijetu, da toliki arhiv ima naš grad, ja sam preponosna zaista i baš mi je drago evo da smo u Breškama. Što se tiče Hrvatskog kulturnog društva Napredak i Međunarodne likovne kolonije Breške, vjerujte da u ova dva desetljeća bilo je, koliko je bilo dobrih trenutaka, više je bilo nažalost onih teških, kad se možda čak razmišljalo da
može li opstati kolonija. Onda je se morala skratiti za jedan dan, što se na kraju možda pokazalo i kao dobro, jer su umjetnici taj zadnji dan uvijek odlazili. A sada, evo, oni uvijek ostaju tu na zatvaranju Međunarodne likovne kolonije Breške, druže se s ljudima, govore o svojim dijelima, prezentiraju ih i ta dijela već krase mnoge institucije u Bosni i Hercegovini. Breške su posebne i od Međunarodne likovne kolonije ne smijemo i ne trebamo nikada odustati, a ono što je zapravo hvale vrijedno jeste da jeste upravo to da je sve više umjetnika koji se prijavljuju, koji žele biti ovdje, žele rado doći i to je ono što evo, na što smo nakon toliko godina ponosni. I trebate biti ponosni zato što je najprije ovaj prekrasni ambijent vrlo inspirativan za sve umjetnike, ali i za one koji učestvuju u organizaciji. I ja sam jako ponosna što svake godine nekako u tim ljetnim mjesecima put me navede na likovnu koloniju Breške i što sam zahvaljujući upravo toj koloniji zapravo otkrila ljepotu ovog kraja, a vjerujem i mnogi su baš prvi put došli na likovnu koloniju, onda se ovom prostoru rado vraćaju zbog njegove ljepote. Ja moram jednu anegdotu ispričati, ne znam je li anegdota, odnosno činjenica je, ja kada sam došla tek u Tuzlu, iz Sarajeva, odnosno iz Travnika, ja sam pošto poto se željela u ovoj crkvi vjenčati sa svojim mužem, jer mi je bila i prekrasna i toliko sveta i od tada sam već postala svjesna važnosti ovog kraja. A onda kako sam postala i članica Hrvatskog kulturnog društva Napredak, pa evo i zamjenica predsjednika i kako sam u organizaciji kolonije, onda sam zapravo shvatila da svi ljudi koji dođu sa strane više Tuzlacima govore o značaju i ljepoti Brežaka nego što su ih oni sami svjesni. Umjetnici su oduševljeni ovim krajem, oni se stalno vraćaju i neke posebne priče evo i danas na društvenim mrežama upravo pišu o Breškama. Mi smo jednu takvu ispričali danas kroz ovu emisiju. Bilo mi je veliko zadovoljstvo što si dio svake emisije koju radimo u povodu velikih kršćanskih blagdana, jer bila bi to ipak drugačija emisija kada ne bi bilo Maje, pa sam ja sretna što si danas tu. Hvala ti, Barbara Velika. Hvala još jednom. Thank you.
Rekoh ja na početku da su na Breškama dobri domaćini, ali ima još dobrih domaćinskih mjesta. Jedno od njih je svakako Par selo koje često pohodimo kada su ovakvi programi u pitanju, a jednu od njih smo danas pozvali na Breške, jednu divnu damu koju je uvijek zadovoljstvo ugostiti. To je gospođa Jasminka Mijatović. Dobar dan, dobrodošlica i sretan Uskrs. Hvala lijepa na pozivu, rado se uvijek odazovem. Uzvraćam čestitke i naravno želim da vas pohvalim zato što ste ovaj najveći kršćanski blagdan odlučili danas da zajedno sa nama proslavite ovdje u Breškama, u ovom prekrasnom kraju. E sad, gdje je ljepše, na Par selu ili na Breškama? Na Par selu. Teško pitanje. Pa nije teško, prekrasan je kraj. Ja ovaj, neću biti ili hoću biti subjektivna. Ja zaista uživam i dijeliti svoje vrijeme sa udrugom u Breškama, naravno i pohoditi na blagdane ovdje u ovu župu, ali Par selo je broj jedan. Složit će se neki od mojih kolega koji su to malo prije i javno rekli. A ima li neke recimo razlike Uskrs u tom kraju i u ovom? Pa ja vjerujem da nema. Otprilike su naši običaji slični. Na identičan način svi Hrvati ovih krajeva proslavljaju blagdan i to su neki običaji koje smo mi naslijedili od naših predaka i možda su eventualno neke finese u pitanju, ali gledajući ovo što su gospođe u Breškama pripremile, na identičan način se radi u našem kraju. Nikad to Jasminku nisam pitala, evo sad ću. Jasminka je u godinama iza nas vrlo često, pa čak i na blagdan, odlazila u Ameriku. Ima li u Americi ovih običaja još uvijek? U mojoj obitelji da. U mojoj znači, obitelji, djelić da. Neki Bosne i Hercegovine je preseljen. Naravno, pa evo, bez obzira gdje je otišao, gdje čovjek živi, ipak su korijeni nešto što obilježavaju bilo koju naciju, bilo koji narod, pa tako i sve one koji su nažalost napustili ove krajeve i živi negdje drugdje. Ja sam prošle godine, već pretprošle godine, provela blagdan Uskrsa u Chicagu i zaista su, zahvaljujući mojoj pokojnoj majci, blagdani se obilježavali na identičan način kao i ovdje. A tako koliko da je s jedne strane lijepo, a s druge strane neobično biti u jednom Chicagu, a osjetiti duh rodnog kraja? Meni nije zato što živim tu. Naravno da volim provoditi vrijeme u Chicagu, ali I taj duh rodnog kraja negdje drugdje je zaista važan i značajan, pogotovo razumijevajući i politiku Amerike koja promovira tu različitost i zajedništvo kao i jednu od najznačajnijih ljudskih potreba, ali i vrlina i činjenicu da svaki narod na neki način je donio tradiciju kraja iz koga dolazi i na taj način obilježio Ameriku, a tu različitost evo promoviramo i mi ovdje u Tuzli. Želimo da je živimo, želimo da dijelimo tu različitost sa ljudima dobre volje i da radost blagdana dijelimo sa drugima. Nekako je možda malo neobičnije kad ste van granica zemlje, ali je radost neizmjerna, identična i ovdje i u Chicagu. Meni je bilo prekrasno, na identičan način smo obilježili kao i ovdje. Ali i oni običaje koje smo mi susreli, tamo su zaista lijepi i mislim da svaki običaj ima svoju ljepotu i da takve običaje treba promovirati na kraju. Ta ljepota donosi nama svima radost, donosi to zajedništvo, a toga smo jedino svi danas željni. Kad govorimo o ljepoti, evo mi sad uživamo u prekrasnim zvucima zvona sa Brežačke crkve. Koliko je značajno, vi ste osoba koja obnaša javne funkcije već dugi niz godina i svim srcem se borite da ljudi u onim krajevima koji nisu baš u centru grada imaju sve one pogodnosti koje imaju i oni koji žive u gradu. A s druge strane, mi koji živimo u gradu često ne znamo kakve ljepote se kriju 3 ili 4 ulice dalje od centra. Koliko je važno da i Breške budu na svaki način dobro povezane ili Par selo ili bilo koji drugi kraj kako bi uzajamno znali kakve ljepote imamo?
Pa ja često govorim da u vremenu kad se priča o nekim promjenama provedbenih propisa, ja moram reći da sam ja prvenstveno sluga zakona jer me je to zanimanje, prečesto tražimo izgovor za nerješavanje nekih problema. Moja prvobitna politička uloga je bila humanitarnog karaktera. Iz nekih tih humanitarnih pobuda sam ja krenula u politiku koja se transformirala na način da se borim da ove naše zajednice, naši ruralni krajevi imaju identičan tretman kao gradske sredine i baš mi je drago što ste me to pitali, pardon, iz razloga što zaista ta ja ću reći slobodna i diskriminacija ruralnih krajeva je dovela do toga da zbog nerazvijene infrastrukture ili u nekim krajevima nepostojanja infrastrukture smo doveli i žitelji tih zajednica da odlaze iz ovih krajeva. Ja želim da vjerujem da će se u budućnosti ta politika promijeniti, da ćemo imati neku pozitivnu diskriminaciju i želim da će on osjetiti da će ona biti u plodnom tlu u našem gradu, da se što više ulaže ove ruralne sredine jer možda pojedini nisu svjesni da je ovo vrijednost i snaga našeg grada. Jer mnogi i ovi koji su ostali, evo malo prije smo vidjeli ljude koji su željni da tu tradiciju promoviraju, mogli bi tu tradiciju unovčiti na način da promoviramo taj seoski turizam, ali bez infrastrukture dostojne živote 21. stoljeća to je nemoguće. Ja ću i dalje nastaviti tu borbu za bilo koji kraj tuzlanski, da se na identičan način ulaže i u ruralne i u gradske sredine i da ovi krajevi imaju prioritet u odnosu na druge. Možda su u ovom momentu takvi projekti nesvačeni sa ovog stanovišta kojeg ja govorim, ali svjesni situacije i okruženju i nekih pozitivnih primjera, mislim da u budućnosti i naša gradska vlast će prepoznati potencijal ovih ruralnih krajeva i ljepotu ovih krajeva kao potencijal našeg grada. Da, baš je to bio jedan od razloga što smo se mi izmjestili iz centra na ovaj Uskrs, želeći prikazati ljepotu danas Brežaka, a sutra nekog drugog kraja i pokazati onima koji možda nikad nisu bili kakvu ljepotu propuštaju. Meni je bilo veliko zadovoljstvo i ovoga puta razgovarati sa vama i naravno evo, progovoriti o nečemu o čemu se nismo dogovorili, a to je ta veza sa Amerikom, jer sam jako željela da čujem kako to izgleda jedan blagdan u Americi i može li se osjetiti ta ljepota blagdana i način na koji se obilježava ovdje i miljama daleko odavdje. I drago mi je da postoje ljudi koji, iako nisu u rodnom kraju, održavaju i žele da tu tradiciju i dalje zadrže i prenose na generacije koje dolaze, a takve su na kraju i naše žene ovdje u Breškama, jako žele da se ta tradicija nastavlja. Pa probudili ste evo i u meni te emocije, zaista blagdani bilo gdje u svijetu kad ste sa onima koji najviše volite, kad ste sa svojom obitelji, najdražima je najveći i najradozniji i ima i cilj je blagdana svakog to zajedništvo sa svojom obitelji. Naravno da je u današnje vrijeme kad smo nekako svi raseljeni diljem naših krajeva, ovo zajedništvo promovirati u našem kraju je neizmjerno vrijedno i važno. I bez obzira što ja volim, evo, volim i zapadne zemlje, volim i našu dijasporu, smatram da dijaspora ni u kom slučaju ne smije zaboraviti da je ovdje njihov dom i da je to zajedništvo i da je ta veličina blagdana baš ovdje, pa evo nek bude danas u bražačkim krajevima. Sjajna poruka za kraj, ništa osim jedno veliko hvala za ovo gostovanje. Ne bih željela da pokvarim takvu divnu poruku i naravno ugodan ostatak ovog blagdanskog ozračja baš sa tim najbližim. Hvala, evo ja ću ponovno čestitati svim katolicima koji su gledatelji vaše televizije najveći kršćanski blagdan i nekako u ovom vremenu kad smatramo da je nada izgubljena, da je Kristovo iskrsnuće naša najveća nada, nada u bolje sutra, nada da će ta svjetlost pobijediti tamu, da ćemo imati život dostojan čovjeka, da će istina uvijek biti ta jedina i važna i
da ovo zajedništvo i ove žene koje su danas ponudile sve ono što je i bit Uskrsa u budućnosti, a imaju još toga za ponuditi generacijama koje dolazi, ali i mojoj generaciji, da su nam živi i zdravi još 100 godina, da su svi sa svojim najmilijim obiteljima. I najveći pozdrav, evo ja ću poslati u Chicago svojoj obitelji, svojim najdražima, poslaću naravno i u druge gradove zapadne. Neka su živi i zdravi i neka se vrate u svoj dom makar za blagdan. Tako je, hvala još jednom. Pa naša Bosno i Hercegovino, ponosni smo na tebe, naša domovino. Lijepa naša Bosno i Hercegovino, ponosni smo na tebe, naša domovino. Od Save do mora, od Dune do Drine, imaš bistre izvore i lijepe planine. Od Save do mora, od Dune do Drine, imaš bistre izvore i lijepe planine. Zemljo, puna si ljepote, otvorenog srca i ljudske dobrote. Draga naša zemljo, puna si ljepote, otvorenog srca i ljudske dobrote. Od Save do mora, od Dune do Drine, imaš bistre izvore i lijepe planine. Save do mora, od Dune do Drine, imaš bistre izvore i lijepe planine. Domovino naša, davno si rođena, sebi nosiš razni uspomena. Domovino naša, davno si rođena, ti u sebi nosiš razni uspomena. Od Save do mora, od Dune do Drine, imaš bistre izvore i lijepe planine. Od Save do mora, od Dune do Drine, izvore i lijepe planine. U tebi se grudo pilo i pjevalo, od Kulina bana do današnji dana. U tebi se grudo pilo i pjevalo, od Kulina bana do današnji dana. Od Save do mora, od Dune do Drine, imaš bistre izvore i lijepe planine. Od Save do mora, od Dune do Drine, imaš bistre izvore i lijepe planine. Bistre izvore i lijepe planine. Kazah gostoprimstvo domaćina uvelike je olakšalo nama raditi još jedan program u povodu Uskrsa, a ako postoje najbolji domaćini kada su župe u pitanju, neće se valjda drugi naljutiti ako ja kažem da su to Breščani. Nekako uvijek punog srca i širokih ruku dočekuju sve one koji se odluče doći u ovaj kraj
i pokazuju svo bogatstvo ovog kraja. Možete već jednim pogledom i na ovaj naš jedan kadar da vidite o kakvom se tu bogatstvu radi. A ono što je još važno i karakteristično, Brešćani su vrlo složni i nije im teško pokrenuti se, izaći iz svojih domova i pokazati šta to sve kriju od bogatstava kada je tradicija ovog kraja u pitanju. Stoga mi je veliko zadovoljstvo što su nam te svoje ruke široko otvorili naši dragi Brešćani na čelu sa gospodinom Matom. Dobro veče, dobar dan, nije veče, ali se nešto smrklo. Hvala vam i što ste nas primili ovako u ovaj vaš divni kraj i naravno sretan vam Uskrs. Hvala, dobar dan i vama. Želim vašoj kući i želim od srca u ime svoje, u ime Kuda župe Breške da se zahvalim što ste toliko dali pohvala prema našeme župi Breške. A mi nastojaćemo da to odradimo, da to bude sve kako je to najbolje i kako smo radili u ranijim vremenima. Ono što je karakteristika vašeg kuda jeste da ste vrlo složni i da ste vrlo brojni, što nije baš često danas, nažalost, u brojnim krajevima u okolini Tuzle. I evo, ova slika koju naši gledatelji vide je potvrda toga da su Brešćani svi na broju kada treba ovakve akcije napraviti. Jeste, taka je situacija u kudu. Kud župa Breške broji oko 50 članova u kudu, ali što se tiče aktivnosti, oko 25 aktivnih članova u svako vrijeme. Znači, da li to bilo, ne znam ja, da za 3-4 dana bilo kakve manifestacije, spremni smo da odradimo taj dio posla. I tako i ovaj dio. Ne bi to mogli mi ni sami, ja kažem, imamo izrazito jaku podršku odavde sa našega župnika fra Marka Antića i djelujemo ovdje na nivou ove župe i šire, ali izrazito imamo suradnju na ovome prostoru i mjesne zajednice Breške i znači svi koji djeluju na području Brežaka. A koliko je u današnje vrijeme teško odvojiti malo vremena za ovakve aktivnosti? Vi to radite, čini mi se, sa velikim zadovoljstvom. Dobro, kakva je situacija i u državi, ovo jeste teška situacija što se tiče odvajanja vremena, ali ovi članovi, znači oni su od 2008. 2009. godine članovi Udruge društva Brešćana, posle preusmjereni u KUD župa Breške od 2018. godine. Znači, izrazito tu su veliki rezultati što su vukli za sebom. Znači, imaju dobri, veliki stvari gdje su najjačiji, gdje smo imali održavanje Vinkovačke jesene, Đakovačke vezove, dočekivanje Svetoga Oca Pape u Sarajevu. Niz tih stvari koji su, a sve manifestacije u nivou župe, znači kud od početka, od prvoga mjeseca pa do 12. prati sve što se događa. I pokretač je svi što se djeluje na ovim prostorima, kud župa Breške u tome prednjači, organizuje, a izrazito imamo veliko razumijevanje ovih naših članova, samo nam je cilj da sad pokušamo da privučemo malo mladih ljudi, da malo to popunimo, ali sami vi znate kakva je situacija da mladi odlaze s ovih krajeva, ali pokušat ćemo ono što ima na našim prostora, nisu to baš skroz prazni prostori. Znači, popunit ćemo te redove i djelovat ćemo na cijelome prostoru još malo aktivnije. Ipak mlade da prenesemo ovo običaje, znači gajanje ove tradicije, njegovanje Hrvata s ovih područja, ove župe, Breške i šire, pa ćemo to pokušati da prenesemo na mlade ljude da se to ne zaboravi ovaj dio. A koliko su oni zainteresovani? Evo vidim, vi ste svi danas u prekrasnim nošnjama ovog kraja. Sve su to nošnje koja bi svaka mogla ispričati po jednu priču, stara nekoliko generacija, pretpostavljam. A koliko su mladi zainteresovani da čuju više o porijeklu te nošnje, o sastavu nošnje, ali i na kraju da je obuku? Pa dobro, mladi što se tiče, sad ja kažem, mi smo izrazito ovdje u KUD-u imali oko 15 mladi osoba koji su djelovali i s nama se uključivali. A sticanje okolnosti zbog toga što nemaju zaposlenja i tako da su prinuđeni da ode. Ali ovi što imamo ovdje, što je inače, ima raspoloženja i da se pridruže nama, ali ne ovakvome, ali mi smo osnovni, znači mi smo oni temelji koji ćemo sada na nje, a tamo da ostavimo ovo sve što je dobro, ali će oni da krene našim stopama, znači mi smo voditelji ovoga svega. Pa ima nekoga razumijevanja možda u skorašnje vrijeme da ćemo još neki mladi koji će krenuti s nama, ali to ide malo teže, ali ipak dobra je situacija, kakva je situacija na cijelim prostorima. Ja mislim da ovaj KUD župa Breške ipak za sebe vuče dobre pozitivne rezultate.
Ono što je jako važno i dijaspora vaša vas prati, već su krenuli interesi kako mogu da vide oni koji ne žive više na Breškama, ali nekako u susret velikim blagdanima dođu. Vjerujem da i Breške budu malo življe kada su Uskrs, kada je Uskrs, kada je Božić, kada i oni koji žive izvan granica Bosne i Hercegovine dolaze u svoje domove. Pa dobro, dijaspora staje uz nas, mi imamo veliku podršku, znači dijaspora je, zato sama riječ kaže župa, znači mi samo ne dijelimo ovdje na nivou Brežaka, mi obuhvaćamo i šire sva ova mjesta koja dijeluju u župi. A dijaspora stoji i financijski i svim, jer mi inače smo, što se tiče financijske potpore, u teškoj situaciji. Prošle godine teško smo imali razumijevanja od strane vlasti, mi smo aplicirali na projekte, od grada Tuzle, nismo našli neke razumijevanja, bili su odgovori zbog nepopunjavanja nekih određenih stvari, pa tako da mi inače se finansiramo iz sopstvenih sredstava i ovi članovi naših kuda, mi imamo ovoga našega predsjednika Skupštine Matu Mrkonjića, koji je inače ovdje s nama na čelu, da izrazito te mnogo rezultata, teški stvari gdje treba, ne bi mogli odraditi da ne imamo takvi. I imamo ostali svi članovi kuda koji su iza njega. Znači, ali sve u suštini, kad kažem, kud je ko jedan, znači, nažalost je razumijevanje. Oni koji malo, eto, da budem otvoren, koji imaju malo više para u svom novčanika, oni otvore srce i malo pojačaju. Tako da se, srce i novčanik. I novčanik. I tako da se to mi nađemo i razumijemo se dovoljno. Dragi moji, sretan vam Uskrs i hvala vam što ga dijelite s nama, a mi se družimo danas tokom cijelog dana na moje, a vjerujem i zadovoljstvo naših gledatelja. Hvala vam što ste potegli iz svojih domova mnogo toga da bi pokazali svo bogatstvo ovog kraja. Hvala i vama, još jedan puta podvlačim u svoje ime i u kuda što ste došli kod nas i uvijek nam dobro došli. Izrazito mi imamo suradnju sa TV Kantonom, znači duže vremena. Hvala vam od srca i dođite nam opet. Evo, čuli ste zašto sam ja rekla da su ovo šampioni kada je domaćinstvo u pitanju. Nismo još, tek smo stigli, a oni nas već zovu da dođemo opet i doći ćemo opet. A vjerujem i vi, cijenjeni gledatelji, kada vidite kroz ovu emisiju svu ljepotu i bogatstvo Brežačkog kraja. Thank you.
Jednu od centralnih brčanskih ulica krasi crkva Presvetog srca Isusova. Župa Presveto srce Isusovo postoji od 1861. godine. Prije ove crkve na istom mjestu bila je manja, sagrađena 1890. Njena arhitektura ostavlja utisak uzvišenosti i stabilnosti. Na prostoru u središtu grada gdje je bila sagrađena i prvobitna crkva, kroz istoriju je bilo i veliko okupljalište. Crkva je tu zemlju otkupila i tako je počela izgradnja, ali i istorija ove župe. Na tim područjima je i za vrijeme Osmanskog carstva bujao život, najprije pod riječju Brka, gdje se u nekim izvještajima vizitatora Bosne spominje već iz 1764. godine da je postala župa na ovim prostorima, odnosno točnije malo južnije par kilometara u današnjem naselju Brka, koja se tijekom kasnijih godina seli pod drugačijim nazivom u Brda, župa Štrepci, koja danas postoji pod imenom Zovik. I upravo od te župe 1861. započinje povijest ove župe, to jest vode se matice. I upravo ovdje na ovom mjestu gdje imamo vanjski oltar, bila je sagrađena prvotna crkvica koja je bila posvećena Svetom Mihovilu Arkanđelu. Tada je župa u doba svoga osnutka imala negdje oko 330 vjernika katoličkih u par naselja koja su i dan danas tu prisutna. Znači sam grad, prigradska naselja Grčica, Dizdaruša i selo Gredice te zaselak Čađavac. Danas na tim prostorima je otprilike skoro pa isti broj, nekih 420 osoba živi. Ali ono što je bitno jest da je u to doba kada je župa nastajala i Brčko postajalo važno industrijsko središte koje se kasnije kroz povijest sve do nedavnoga rata pretvorio u pravi industrijski gradić sa značajnom lukom koja evo i dan danas pokušava nametnuti taj industrijski način života, odnosno oživiti ovaj grad. U Prvom svjetskom ratu crkva je tako teško stradala da je zamijenjena današnjom crkvom. Ona je sagrađena po projektu Karla Paržika, jednog od vodećih arhitekata historicizma u arhitekturi Bosne i Hercegovine krajem 19. i početkom 20. vijeka. Historicistički pristup prisutan je u raščlanjivanju fasada i oblikovanju otvora, a originalan otklon uočava se u oblikovanju nekih detalja. Župa i crkva prebrodile su mnoge nevolje iz kojih su izašle ponosito. Uvijek su tu bili ljudi vezani za crkvu i svećenika, zato je toliko i opstala. Danas ova župa broji nešto više od 400 vjernika, dominantno starije životne dobi. Tijekom godina, zbog dotrajalosti najvjerojatnije crkve, počinje se gradnja nove crkve koja je dan danas ovdje prisutna, da bi ona 1933. godine bila posvećena i uzela novoga zaštitnika Presveto srce Isusovo koji nosi podatak sve evo do danas. Kroz povijest, evo, pogotovo prije nedavno minulog rata, ova župa je imala negdje od prilike oko 2500 vjernika svih uzrasta. Danas je, nažalost, stanje drugačije, prati trendu kao u čitavoj Bosni i Hercegovini, a to je da je većinom starije stanovništvo, iako je Brčko, pogotovo u zadnje vrijeme nakon uspostave distrikta 2000. godine, postalo mjesto sjetišta i doseljavanja ostalih ljudi. Činjenica je da se ipak broj ljudi katolika, vjernika koje mi imamo u popisu bitno ne mijenja. Osim što tijekom godina, kako godine prolaze i ljudi stare, polako ih nestaje. Ono što je zahvatilo evo i čitavu BiH i okolne zemlje odrazuje se i na ovim ovdje prostorima da se radno sposobno stanovništvo smanjuje, ostaju stariji. Prije 3 godine, znači 2/3 župe bile su starije od 60 godina, odnosno od 50 godina, tako da je neka statistički podatak da je otprilike imamo 15-20 školske djece, osnovno školske, negdje do 10 srednjoškolaca.
Pršanska crkva je prostorno koncipirana kao trobrodna zasvođena bazilika sa polukružnom oltarskom apsidom. Za izradu fresaka i zidne dekoracije bio je angažovan Albert Gruber. Zanimljivo je da je Gruber koristio vlastiti lik za prikaz Krista. Današnji izgled zahvaljuje dvojici ljudi, mome prethodniku Veselku Župariću i projektantu Juri Praniću, koji su dali crkvi novo svjetlo, novi sjaj i uredili. Ova crkva odiše s jednim strane i povješnošću onoga što prikazuje. Ponajprije u pozadini možemo vidjeti povješću glavnog oltara fresku sa slikom graditelja ove crkve, a to je Monsignor Ilija Violoni, koji pridosi srcu Isusovu maketu crkve. I u pozadini stoje vjernici, odnosno i sestre milosrdnice koje smo već spomenuli da su bile na ovim prostorima. Freske dalje koje imamo po crkvi pokazuju upravo tu prisutnost i sestara, ali i onoga što se kroz povijest događalo. Željelo se kroz upravo tu osvjetljenje naglasiti onu dobru stranu, živost, odnosno novu nadu u crkvi. Prvenstveno što vidimo jest da je interijer unutrašnji dosta promijenjen kroz različite simbole, ponajprije i glavni oltar i nove klupe imaju znak ribe, odnosno anagrama iz vremena prvih kršćana. Na ovom mjestu, u ovoj župi, znači na ovom prostoru negdje stane otprilike oko 180 sjedećih mjesta vjernika koji se evo nedjeljom okupljaju. A evo pod tim nedjeljnim okupljanjima bude prisutan i župni zbor od jednog 15-20 vjernika koji evo kroz redovite probe jedanput ili dva put tjedno nastoji mislim slavljima dati živost, obogatiti ljude, unijeti radost u njihov život. Dočekivanje i svetkovanje Uskrsa u Brčanskom kraju je u velikoj mjeri zasnovano na bogatoj tradiciji katolika ovog kraja. Zadržan je blagoslov uskršnjih jela i tada je crkva puna. Također, farbanje uskršnjih jaja i njihovo darivanje u ovom je kraju odlika suživota i tolerancije, jer se uskršnja jaja dijele pripadnicima svih konfesija i primjer su zajedničke potpore jednih drugima. Svakako su ovi veliki blagdani Božić, Uskrs, Velika Gospa, gdje je nama crkva dovoljna ipak. Nedjeljom se ovdje služi i slavi jedna sveta misa, na kojoj bude otprilike oko 120-150 ljudi, mi kažemo otprilike 1/3 ljudi da dolazi. U druge dane, znači radnim danom kada je slavlje svete mise, bude tu desetak, nekad možda 15, ovisi koja je misna nakana koja je došla uplatiti za svoje pokojne. Ali to je sve prisutnije isto smanjenje broja. Ima ta prisutnost, znači Božić, Uskrs, 8. mjesec, prisutno je da ljudi koji imaju tu svoje domove ili nekog svoga dođu. Mi znači od smo ih 420, ima neđe od prilike njih 180 kojih vodimo u popisu koji tu borave i dolaze. A s tim da je recimo zadnjih godina primjetan i kod njih smanjen broj dolazaka iz jednog razloga što jedan dio ljudi koji su živjeli vani stekao je mirovinu ili zdravstveno liječenje i dok može biva ovdje. Kada se stvari pogoršaju odlaze svojoj djeci ili na neki drugačiji način rješavaju te svoje posljednje dane. I tu je onda prisutna jednostavno smanjenje broja i ovih koji izvana dolaze. Thank you.
gdje smo počeli, tu i završavamo. Na pozornici pored crkve u Breškama vidjeli ste svu ljepotu brežačkog kraja. Zapravo niste mogli vidjeti svu jer teško je, koliko god traje emisija, prikazati sve ono što ovaj kraj nudi kao ljepotu. Ali najveće bogatstvo brežačkog kraja jesu ljudi. Govorili smo dosta u emisiji o ovdašnjem kulturno-umjetničkom društvu. Pored mene gospođa Radojka kaže od prvog dana članica društva. Je li tako? Jeste, od prvoga dana članica sam društva. I sad sam se jednu godinu razbolila. Nije sam baš među njima uvijek aktivna jer bolest čini bolest jača, ali trudim se uvijek kad god mogu. Jer to mi je, šta ja znam, to mi je društvo od jednog do zadnjeg sve jednako cijenim i sve jednako volim. I lijepo nam je kad god se sastanemo i što je najvažnije, svi smo jedno za jedno. Vi ste to osjetili evo, u vrijeme najtežih dana kada ste se suočili sa teškom dijagnozom. Vas, vaši drugari i prijateljice iz društva nisu ostavili. Nisu me ostavili, bili su uza me od prvoga dana do zadnjega dana i to svi. Neko više, neko manje, ali važno je sve u mogućnostima kako je kad ko mogu, šta. Ali svi, bez obzira, nije ni jedno izostalo. I koliko znači takva podrška čovjeku kad mu je teško? Pa znate šta, znači mi puno. Ja sam bila u bolnici kad sam tek ostala u bolnici. Cijelo to moje društvo došlo je kod mog muža i kod moje ćerke. A ja sam u bolnici bila tada najgore. I to je meni, šta ja znam, to je meni velika podrška što su oni i njima obišli, jer njima je bilo teško isto kao i meni. I to je meni mnogo drago. I čim je zdravlje poboljšalo se odmah u nošnju i u društvu? Pa odmah u nošnji, dobro, mnogi se čude otkud nje je da oblači nošnju, ona je bolesna, ali eto ja se trudim što god mogu. Takva sam osoba, volim društvo, pogotovo ovo svoje društvo sada. Ovo svoje, mislim, od prvog dana sam sa njima, posebno nje volim. U stvari, lakše je problem zdravstveni prebroditi uz dobru medicinsku njegu, ali i uz dobre prijatelje. Jeste. A ako mogu ovom prilikom isto, gore kad sam bila u teškim, mislim kad sam došla u bolnicu, od prvog dana do zadnjeg dana, ako mogu ovom prilikom da pozdravim, i ono osoblje na tuđe sam ležala, od medicinske sestre pa do doktorci, svi su ljubazni i svi su jako prijatni. Sve je lakše kad čovjek ima dobre prijatelje, ili tako? Kako da nije lakše? Te nama starijim osobama pogotovo, kad tebi dođe doktorca pa te ono fino upita, priđe ti sa ljubaznosti, tebi ne treba ništa drugo. Odmah je sve lakše. Tebi je tu jedna tableta što ti more učiniti sve. Tako je. A zašto mi dolazimo u Breške? Zato što imamo našeg Blašku i ostale prijatelje. Mi stvarno ovdje osjećamo kao da imamo svoje prijatelje. Jes, tako je. I ovom prilikom bih želio sve naše prijatelje, posebno naš KUD, našu udrugu da pozdravim visoko i da poželim dosta zdravlja lijepog u buduće našoj Radovojki i njezinom Čiti, to jest Anti. I da pozdravim sve redom i vašu kuću, Tuzlanski kanton, da nas podržavate. A sada bih pozdravio sve kršćane koji slave uskrsne blagdane na širom Bosne i Hercegovine, a naročito Tuzle i naše brežačke župe. Da poželimo i naše župnike, da im se zahvalimo. A ja bih pozdravio ujedno i ovom prilikom sada da pozdravim svoju djecu u Beču, da pozdravim svu našu dijasporu koja nas podržava. I sad ću da pozdravim naše bolesnike u domu penzionera. Nek se nam se nadaju sada, ako Bog da, 23. aprila dolazimo ponovo. Nismo vas zaboravili
i ponovo smo kod vas, jer mi to činimo svake godine, evo, idemo, dijelimo dole jaja, dijelimo poklončiće male, radost, to je radost jedna, jer oni su dole isto kao djeca, niko to ne zna dok se ne razboli. To je to brežačko gostoprimstvo o kojem ja pričam. Brežačko gostoprimstvo i vama još jedno veliko, veliko hvala Tuzlanskom kantonu, televiziji TK, da ste nam zdravi, živi, sve najljepše i da su vam sretni, blagdani, uskrsni i sve najljepše. Hvala vam još jednom. Evo, čuli ste, sve sam vam ispričala o brežačkom gostoprimstvu, a naši domaćini sve to i dokazali. Ajmo se sad dogovoriti kako se uhvati ovako kad smo u nošnjama. Pa ćemo tako da završimo današnju emisiju. Ovako se ufati i ovako se igra. Evo, igrati nisam naučila za danas, ali to znači da ću da dođem. Evo, moram malo. To znači da moram ponovo da dođem pa da zaigramo sljedeći puta. Cijenjeni gledatelji, hvala vama što ste bili uz jednu posebnu emisiju posvećenu Uskrsu. Nadam se da ste osjetili pozitivnu energiju koju ljudi ovog kraja šalju odavdje u cijeli svijet. Nama je bilo zadovoljstvo, a nadam se da je vaše zadovoljstvo bilo biti uz ovu emisiju. U ime ekipe koja je boravila danas na Breškama, ja vam se zahvaljujem za pažnju. Još jedan pozdrav svima i našoj dijaspori, mojoj čerki i zetu u Beču.